U želji da našim klijentima ponudimo brzu i kvalitetnu uslugu, mi u Allianz uvijek tražimo nova i još bolja rješenja poslovnih procesa. Tako je u slučaju procjene šteta koja u pravilu podrazumijeva dosta papirologije i time u konačnici otežava brzi izračun štete. Također, naši procjenitelji su do sada ručno upravljali podacima između nekoliko različitih sustava, što je ostavljalo prostor za ljudsku pogrešku, a ujedno i usporavalo cijeli radni proces. Također, procjenitelji do sada nisu bili samostalni u radu jer su ovisili o informacijama iz ureda, a ni njihovi rukovoditelji nisu imali potpuni uvid u terenski rad procjenitelja. Zahtjevi poslovanja kao i želje da klijentima ponudimo samonabave na tržištu dovoljno je do implementacije Microsoftove Mobile Adjustor aplikacije, odnosno Windows Tablet 8 aplikacije. Tableti su opremljeni s 3G modulom koji našim procjeniteljima omogućuju procjenu štete bez dolaska u ured, čime štedimo vrijeme i novac, a klijentima nudimo brzu jedinstvenu uslugu na tržištu. Sama aplikacija pomogla nam je u povezivanju baze podataka sa našim procjeniteljima na terenu. Učinila je korištenje papira posve nepotrebnim jer su svi podaci digitalno pohranjeni, čime ostvarujemo znatne uštede, a naravno vodimo brigu i o našem okolišu, u što znatno ulažemo. Proces procjene štete na motornim vozilima jedan je od najsloženijih u pogledu potreba brzine i fleksibilnosti, stoga glavni cilj koji smo ovom prilikom imali bio je ubrzati taj proces i povećati fleksibilnost naših procjenitelja. Allianz procjenitelj sada može biti na mjestu nastanka štete odmah ili u najkraćem roku, autonoman je u radu, smanjili smo mogućnost ljudske pogreške i optimizirali radni proces. Sami tim imamo bolji pregled u terenski rad procjenitelja i bolja saznanja o raspoloživosti ljudskih resursa u danom trenutku, čime i bolje upravljamo našim zaposlenicima. Microsoft Allianz započeo eru digitalne obrade šteta koja, naravno, uz stalnu brigu o našem okolišu, klijentima nudi brzu i kvalitetnu uslugu procjene šteta u najkraćem roku po nastanku prometne nesreće. Cjelokupni proces je trajao oko 5 mjeseci, što je relativno kratko s obzirom na kompleksnost procesa i IT sustava. Uvođenje ovakvog rješenja ne znači samo izradu aplikacije, nego i promjenu procesa i internih IT sustava. Zbog toga je bio potreban i velik angažman Allianz djelatnika, kako tehničkih, tako i poslovnih, kako bi se realizirali svi preduvjeti potrebni za uspjeh. Poseban trud i vrijeme je uloženo u izgled same aplikacije i korisničko iskustvo, kako bi ovaj kompleksni proces bio što jednostavniji za krajnje korisnike. Dobrom pripremom projekta i promišljanjem o svim aspektima uvođenja ovakvog rješenja, osigurali smo da aplikacija radi kako je zamišljena od prvog dana i do sada je bilo jako malo izmjena na njoj. Trenutno sa aplikacijom Mobile Adjustor služi 20 Allianzovih procjenitelja koji su raspoređeni po teritorijalnim skupinama na području cijele Hrvatske. Osim procjenitelja šteta, podatke generirane aplikacijom koriste i njihovi menadžeri, što im omogućava bolje upravljanje timovima, primjerice pristupom statusu zadataka i mjerenjem rezultata zaposlenika kroz ostvarivanje njihovih poslovnih ciljeva. Uspješnom implementacijom rješenja Mobile Adjustor na vrlo kompleksnom procesu koji uključuje puno papirologije, dokazali smo da se pomoću ove tehnologije mogu procesi značajno ubrzati i pojednostaviti. Windows 8 i .NET framework omogućavaju nam izradu enterprise level rješenja koji djelatnicima omogućavaju rad na terenu kao da su u uredu. Stoga bilo kakva industrija koja ima puno terenskih djelatnika može imati velike prednosti od uvođenja ovakvog rješenja. Povećanjem interne efikasnosti te istovremeno pružanje kvalitetnije usluge krajnjim korisnicima osigurava se vrlo brz rok povrata investicije na ovakve projekte. Zato mislim da ćemo u bliskoj budućnosti viđati sve više ovakvih rješenja u svakodnevnom poslovanju.